U Platak je investirano 22,5 milijuna kuna. Pripreme se odvijaju po planu, a prva testna faza topova donijela je i prvi umjetni snijeg. Topovi koji su pristigli, njih 14, su sada u fazi testiranja. Mi smo ove dane testirali topove i ovo što vidite iza nas, ova staza je upravo zasnježena kad su bili topovi u fazi testiranja, tako da smo omogućili da se pokatna traka pokrene kako bi za ove školske ferije djeci i svima omogućili da mogu uživati na snijegu, da ski škole mogu raditi svoj dio. Daljnji razvoj ovisit će o vremenskim prilikama. Ukoliko budu vremenske prilike bile ok, temperatura znači oko nule, ispod nule, mi ćemo zasnježiti kao što je najavljeno kompletno Radeševo 1, to je ove godine bilo u planu, i tako da bi stavili u funkciju tu stazu koja je onda i mogućnost za noćno skijanje. Drugi dan nove godine krenula je i škola skijanja. Staza je odlična za početnike, za malo bolje skijaše. Napravili su, znači Goranski sportski centar je napravio, dakle, fantastičan posao. Evo, staza je cijela pokrivena, traka radi, nikakav problem, prekrasan sunčan dan. U suradnji s Europskom unijom, Ski klub Rijeka provodi projekt kojim omogućavaju skijanje 11 djece iz socijalno ugroženih obitelji. Obukli smo ih od glave do pete, pripremili za snijeg, za zimu. Djeca su zadovoljna, skijaju se, proskijali su. Kad vi vidite osmijeh djetetu na licu, da ste mu omogućili nešto što možda nikad u životu ne bi imao priliku napraviti, bude vam srce veliko. Uz projekt rade s iskusnom djecom, ali i sa početnicima. Meni se jako sviđa u ovoj školici jer imamo dobre trenere. Osim škola skijanja, na Platak su došle i mnoge riječke obitelji, ali i one iz inozemstva. Došli smo da vidimo kako je stanje na Platku, kako se to nalazi. Mislim, da vidimo, ja sam bio kao dijete sam bio ovdje, onda sad sam moju obitelj doveo ovdje da pokažem kako izgleda Platak i tako malo. Mala dječica uživaju i uče se skijanje. Došli smo jer smo maloga upisali sina u školu snowboarda, danas smo prvi dan i još 3 dana imamo za doći i tako, super nam je. Umor učini svoje, pa se poslije skijanja valja okrijepiti. Na Platku vas čekaju 2 doma, veliki i mali dom Platak.